Evo. Čovjek! Ne čuje. Maši! Maši! U kameru! Ovo je počasni krug za Mirka. O, ima nas groje. Lijep. Znate kako se zove maloletna alkoholičar? Šljokica. Vizire. Thank you.
Ovo je katastrofa. Ja sam ti koji pustili krug. Ovo je klizak pomutao. Koji? Ovo je. Osmica? Katastrofa. Ulio sam si kad si pokazao onu... Jo, je više klizao od keca. On je pokazao posljednji krug. Jebi ga, pustio gas.